Ne jenjavaju priče o mogućoj rekonstrukciji federalne vlade. U tom kontekstu spominju se smjene ministara, i to unutrašnjih poslova Rame Isaka i zdravstva Nediljka Rimca. No sudeći prema posljednjim izjavama partnera u federalnoj vlasti, od tih spekulacija, barem za sada, nema ništa. Posljednjih dana niz medijskih natpisa o rekonstrukciji vlade Federacije Bosne i Hercegovine i šta se krije iza toga. Podsjetimo na zakonske odredbe. Predsjednik Federacije smjenjuje ministre i zamjenike ministara na prijedlog premijera. Potpredsjednik Federacije Igor Stojanović, koji dolazi iz iste stranke kao i federalni premijer Nermin Nikšić, kaže da nema naznaka za bilo kakve promjene. Ja mislim da je prerano rekonstruisati vladu koja ipak bolje radi u odnosu na prethodnu vladu. Dakle, ja se mogu složiti sa kritikama da bi neke stvari mogle biti brže, ali smatram da je prerano da osudimo bilo kojeg ministra u ovom trenutku, pogotovo ako pratite, svi pokušavaju svojim resorima napraviti pomake, imamo konkretne rezultate, donošenje zakona, donošenje nekih odluka.